Dobrodošli u svijet fenomena i danas ćete imati priliku da upoznate pojavu o kojoj nikada ništa niste čuli. U današnjoj emisiji bavit ćemo se rijetkim oboljenjem koje se u posljednjih 20 godina na ovim prostorima pojavilo u samo nekoliko slučajeva. Ali bez obzira na to, to je pojava koja se mora vrlo ozbiljno shvatiti. S obzirom na stravične posljedice po celokupno društvo, u slučaju da se počne pojavljivati u većem broju i nekontrolisano širiti. Ovo oboljenje još uvijek nema svoje specifično ime, ali osnovni simptomi su vrlo jasni i prepoznatljivi. Za početak ćemo vam prikazati prilog u kojem razgovaramo s našom starom poznanicom, doktoricom Dinom Medić. Radi se o oboljenju koje je pogubno djeluje na bolesnika, ali ostavlja duboke posljedice po socijalnu okolinu. Znate, simptomi su vrlo jasni. Osoba odbija primiti mito, odbija ga i dati. Korupciju smatra neprihvatljivom i štetnom po društvo. Štimanje posla familiji i podobnim političkim poltronima smatra nemoralnim. Time destruktivno djeluje na našu tek uspostavljenu, ali dugo čekanu novu tradiciju i kulturu. Naš sagovornik je predsjednik vodeće partije koja u zadnja dva desetljeća ima najviše poslanika u parlamentu i možemo reći da je on najzaslužniji za blagostanje u kojem se trenutno nalazi. Gospodine predsjedniče, znam da ste upoznati sa bolešću koja prijeti zdravlju naših ljudi. Pa možete li nam reći šta ćete vi i vaša partija poduzeti povodom toga? Prije svega, dobar dan vama i cijenim gledalcima. Moram da kažem u samom početku da ova bolest nije opasna, veoma rijetka, pojavila se samo u nekoliko slučajeva, ali bez obzira na to mi smo poduzeli već određene mjere u cilju prevencije. Na samom vrhu naše političke partije nalaze se istaknuti politički dužnosnici, među njima su i okorjeli kriminalci, osuđivane siledžije, šefovi organizovanog kriminala i oni će definitivno biti glavni akteri u rješavanju ove bolesti, ovog problema. Mi smo napravili poseban program u našoj političkoj partiji koji predviđa obilazak vrtića, osnovnih i srednjih škola, gdje će šefovi organizovanog kriminala naše političke partije učestvovati u radionicama, prenositi svoja iskustva toj omladini koja je naša budućnost, kako su oni od sitnih profitera sive ekonomije uspjeli da dođu do mafijaških bosova i milijardera, i to će sigurno ostaviti veliko utjecaj na našu omladinu, na njihovu svijest da nam se ovi bolesti i problemi ne ponavljaju više. Kada je u pitanju pravna regulativa, govori se da je već predat prijedlog zakona o ovoj bolesti. Da, mi smo u parlamentu prije par dana uputili prijedlog zakona koji jasno definiše da svaka osoba u samoodbrani vlastitih interesa ima pravo da namlati osobu koja neće da da ili primi mito. I u tom zakonu se još definiše da pored tog batinanja se osobi koja neće da sredi vezu ili sredi posao svom rođaku ili političkom poltronu osigurava doživotna mjera liječenja u psihijatrijskoj zdravstvenoj ustanovi. Sada pogledajte prilog u kojem razgovaramo s jednom od dvije registrovane osobe oboljele od ovog teškog duševnog oboljenja. Režija, molim prilog. Teško je opisati taj osjećaj nesnošljivog bola i tuge koje vas obuzima u trenucima kada odbijete da date ili primite mito. A i danima nakon nije ništa bolje. A i socijalni aspekt je katastrofalan. Mislim, rodbina vas ignoriše, prijatelja nemate niti jednog. Ubrzo vas i na poslu zamrze. Katastrofalno, šta drugo reći? Mislim, svjesna sam ja dobrobiti korupcije, ali postoji ta neka neopisiva sila koja vas uči da mrzite korupciju. Jednostavno ste nemoćni. A lijeka trenutno nema. Jedina nada leži u tome da medicina napreduje svakodnevno džinovskim koracima. Što mislite o predloženom zakonu koji tretira ovaj zdravstveni problem? Mislim da bi taj zakon osobama kao što sam ja trebao donijeti što prije. Mislim, znate kako se kaže, batina iz raja izašla. A vjerovati ako je nešto iz raja izašlo da ima i ljekovitu moć. Ovo je trenutno u legislativi, ne biste nas mogli nekažnjeno dobro izlemati, a ja mislim da bi nam to dobro došlo. To je bilo sve što smo vam pripremili za današnju emisiju. Nadamo se da ćete se dobro zabaviti uz naš dalji program. Čuvajte zdravlje i dok ste živi, glasajte za našeg predsjednika.